29. epizodi podcasta Sextant. Danas razgovaramo e, sa Tomislavom Stipićem koji je teolog, društveni komentator i kolumnist portala Otvoreno. Bok, Tomislav. Bog, Ilija, evo dobrodošao i hvala na pozivu. Hvala tebi. E, evo, danas ćemo, nažalost, razgovarati i o temama koje nisu baš lijepe, Nažalost, dogodio se razorni potres. Nakon potresa u Zagrebu proljetos, dogodio se još jedan još razorni potres na Banovini. Što ti misliš, jesu li naše institucije spremne odgovoriti na ovakve izazove? Jesu li adekvatno odgovorile na, na sam potres na Banovini? Na način na koji se, bi se to očekivalo od ljudi koji su na kraju krajeva izabrani i plaćeni za to. Mislim na službe koje su trebale otići tamo hitno, pružiti ljudima podršku i tako dalje i tako dalje. Pa ono što je razvidno vezano za ovaj zadnji potres na Banovini u Sisku, Petrinje i Glini je činjenica da službe, koje su do sada u Hrvatskoj e, najčešće pronjele e, najveći e, teret e, spašavanja ili osiguravanja e, ljudi, počevši od rata pa na ovamo, a tu prije svega mislim na vojsku, policiju, e, vatrogastvo, e, mislim da su odgovorili adekvatno i u onoj mjeri e, za, u kojoj su obučeni i s kojim sredstvima raspolažu. Dakle, mi smo imali dolje prilike vidjeti vojsku policiju i vatrogasce odmah nakon razornog potresa. Na kraju krajeva i e, velika vojarna je Hrvatske vojske u, u Petrinji. E, ono što zabrinjava je odgovor e, vlasti i države. Dakle, solidarnost koja se u vrlo kratkom roku, dakle, mi smo imali nakon sat ili dva već smo imali volontere i ljude, obične kako ih se voli nazivati, na licu mjesta, dok je država još uvijek skupljala informacije, odnosno i lokalne vlasti i središnja država, pa smo tako saznali da su recimo kontejneri iz Austrije došli prije nego što su došli iz državnih robnih rezervi, na upite u državne robne rezerve, oni na početku nisu znali odgovoriti ni na jedno pitanje. E, sama vlast, od lokalne do državne, je bila vrlo kaotična, ja bih rekao, na tom samom početku e, i pokazalo se da Hrvatska, koja je imala ugrozu, una za 25 godina, najveću koju neka država može imati, a to je stanje rata, e, da smo jednostavno... E, zaspali u određenim područjima i ta cijela solidarnost koja se stvorila ponavljam u vrlo kratko vrijeme zapravo nam može biti i pokazatelj koliko građani republike hrvatske vjeruju u sustav države e, mislim da cijela ta solidarnost je povezana s time da smo mi mala zemlja da maltene svak svakog zna e, međutim još je, još je jedan značajan moment u toj cijeloj priči po meni negativan jer on pokazuje da takva razina solidarnosti zapravo se u ljudima pokazuje ili otvara zato što oni instinktivno znaju da će država ponovno zakasniti u pojedinim situacijama mislim da je tako bilo i sada doduše sad se situacija normalizirala na jučerašnji poziv predsjednika milanovića da se proglasi stanje prirodne katastrofe, kako bi se moglo znati tko zapovjeda, tko je, tko je za što odgovoran, kako se ne bi doga događale neke popratne katastrofe koje su se evo jučer, nažalost, se dogodilo da je jedan čovjek izgubio život uslijed pomaganja drugom čovjeku. E, mislim da je to dobro, mislim da je dobro da se ustroji jedno jedinstveno tijelo, kao što je ovaj stožer, iako od tih stožera nas pomalo, svih već boli glava s obzirom da mnogi od tih stožera nisu na kraju ispunili onu funkciju zbog koje su osnovani. Međutim, očekujem da će se sada situacija stabilizirati i da ćemo naravno svi zajedno i kao društvo i kao država pomoći tim ljudima što je zapravo najbitnije u cijeloj ovoj priči. Područje Banovine nije devastirano ovim potresom područje banovine devastira se već ili je devastirano a nije obnovljeno od praktički od kraja rata od početka rata za vrijeme velikosrpske okupacije pa e, kasnije nakon rata sada isplivavaju neke e, ružne stvari i činjenice da su kuće koje su ljudima obnavljane na banovini e, obnovljene na način da je e, obnovljene su ne, neadekvatno Ukratko, štedilo se na materijalu, ajmo reći. Tako Uvjetna je. Rečena. Mi svi znamo zašto se štedilo na materijalu i, i ne znamo tko je imao koristi, ali znamo zašto se štedilo na tom materijalu i to je direktna ugroza tog stanovništva dolje, jer možda bi da se nije štedilo na materijalu i da je obnova bila adekvatna, možda bi netki ljudi i preživjeli potres. Dakle, ne smijemo zaboraviti da smo imali dolje osam ljudi koji su sedam ili osam koji su smrtno stradali uslijed potresa a na kraju krajeva jako puno ljudi je ostalo bez krova nad glavom dakle tih godina kada je država obnavljala kuće nitko ne može tvrditi da je država zamračila neki novac jer to ne znamo ali država je osiguravala taj novac taj novac je osiguran opet novcem poreznih obveznika tada i međunarodnim donacijama i svakakvim drugim kanalima međutim problem je u tome što e, su kuće obnovljene ljudima da mogu u njima živjeti da mi ponovno to područje nasilimo, a sada smo zapravo vidjeli da e, to baš i nije bilo tako dakle samo su obnovljene kuće banovina je prepuštena ponovno sama sebi dakle ako mi u jednoj državi koja je dio eu koja ima neki srednji Ajmo reći BDP. Dakle, nismo, ni, nismo super bogata država, ali nismo ni e, zadnji u Europi ako po nekim pokazateljima u Europskoj Uniji jesmo. E, ako 40 km od Zagreba od glavnog grada jedne suverene države, žive ljudi u onakvim uvjetima kakve smo sad imali prilike vidjeti, onda je to poraz i države i društva u cjelini. Dakle, i poraz svih nas. A kako da mi onda. U budućnosti spriječimo takve pogreške jer to nisu bile pogreške uopće. Znači, ako su izvođači radova štedjeli na materijalima na ugradnji armiranog betona, pa vidimo tamo da negdje uopće nema ni betona a kamoli čelika u ovaj konstrukcijama zgrada. Na koji način da mi pri budućoj obnovi spriječimo da se to ponovi? pa nema smisla da mi svaki par godina iznova gradimo zgrade koje će se srušiti ovaj, na prvu trešnju. Ista je stvar zapravo i sa obnovom Zagreba. Imamo stare zgrade, izglasali smo zakon o obnovi, ali ja nemam dojam da iko vodi računa o tome da bi te zgrade trebale biti otpornije na potres. Ni u Zagrebu ni, ta, ni tamo. Znaš ono, u Zagreba, centar Zagreba je Starudija, Mislim, da se razumijemo, zgrade su stare po 200 godina, po 100 godina građene su za sasvim drugo vrijeme, opeke su, više ne mogu izdržati to što su možda nekada i mogle i tako dalje. Sve će na kraju platiti on tih 87 milijardi kuna građani. Ali hoćemo li mi to obnoviti da to bude otpornije na potres? Pa, mislim, teško je na taj način o tome pričati nama koji recimo nismo niti građevinci, statičari, arhitekti i tako dalje, ali je činjenica da e, i kao lajci e, možemo vidjeti e, sve moguće e, sve, sve moguće e, loše stvari sustava u kojem živimo. Dakle ako ako postoji konzervatorski odjel koji će e, sve napraviti da zaštiti zgradu koja je stara 200 godina i onemogućiti ljude da ju obnove onda se postavlja pitanje je li nam važnija starina ili kulturno dobro od nečijih života. A to se sada u Zagrebu recimo pokazalo da je činjenično da ljudi neki nisu htjeli obnavljati zato što su bili inertni, aljkavi ili nisu htjeli potrošiti kunu više, ali neki možda nisu ni obnavljali zbog toga što ih je ta obnova sukladno konzervatorskim nekim E, traženjima e, koštala višestruko više od onoga što bi inače koštala e, zakonski propisi u hrvatskoj to mnogo puta svi govore da mi imamo dobre okvire i dobre zakonske okvire samo ih ne provodimo ili, ili, je, ili smo u nemogućnosti ih provoditi e, ako nakon ovoga ponovno se dogodi da i obnova zagreba i obnova petrinje siska gline i okolnih mjesta koje su stradale sada u potresu bude ponovno rađena po istom modelu po kojem smo mi obnavljali kuće nakon rata onda mislim da nam, se, da nam se loše piše ne samo zbog potresa nego zbog toga što ljudi više ako im se i obnove kuće neće više imat uopće potrebu živjet na tim mjestima jer će se naravno da će se bojati sve ovo, dakle i potres, ali i to neulaganje već 30 godina u te prostore, doveš će do još snažnijeg demografskog e, deficita e, i ljudi će se jednostavno u toj cijeloj svojoj muci, dakle neki dolje grade kuću treći puta u svom životu. Dakle, život je relativno... Ko to može izdržati više? više? Život je relativno kratak. E, u jednom životu ljudi tri put... Gledaju srušenu kuću i ponovno ju dižu. E, mislim da je problem, dakle, općenito je problem Hrvatske, a on, on će se sada, sve će se, danas sam vidio jednu dobru karikaturu gdje je ras nastao u, u zemlji, a ispod piše korupcija, klijentelizam. <laughs> e, mislim da je od nika titanika. Ovaj, ali to je doista to. Dakle, mi smo visoko korumpirano društvo počevši od najmanjeg među nama pa do državnih institucija zašto je to tako pa vjerojatno zbog toga što smo mi već u istoj letargiji 70- godina dakle društvo kao, kao cjelina i to se s koljena na koljeno jednostavno prenosi na način lako ćemo netko će drugi država e, duradi nešto i tako dalje a e, puno manje mislimo na to i pričali smo evo i ti i ja što mi kao pojedinci možemo napraviti da nam kompletno društvo bude bolje dakle ako ja konstantno svaki dan tražim ili vezu ili e, e, da, da, da se na neki način provučem kroz nešto ili da dobijem nešto što nisam zaslužio, onda se to reflektira na cijelo društvo. Reflektira se i na obitelj u kojoj živiš, reflektira se i na djecu, kasnije će ta djeca postati nositelji ovog društva i to ide jednostavno s koljena na koljeno. Dakle, mislim da ni sami ljudi nisu svjesni razine korupcije u samoj Hrvatskoj, jer je sve je jednostavno pokrito tom korupcijom. Dakle, sve je premreženo korupcijom, a pogotovo se to osjeti u malim, da ne kažem, ruralnim mjestima, gdje ljudi jednostavno nemaju izbor nego živjeti od možda dvije krave ili par, par kokoši nesilica od kojih, ne znam, prodaju jaja ili tako da je, kao što je sad većinom dolje na području Petrinje, Gline i siska i naravno, on neće da ode od te svoje kuće, a nitko mu nije jednostavno e, omogućio da živi bolje. Je, njemu jesu napravili kuću nakon rata. A sad vidimo kakve su te kuće. Obnovljena je kuća, je li obnovljena je infrastruktura, jesu li obnovljeni pogoni, je li država učinila dovoljno da ta područja koja su raseljena, Dakle, u Petrinje je prije rata živjelo 35.000 ljudi, sada živi sam gradonačelnik kaže možda živi 20.000. to su enormni brojevi za takve male gradove koji kažu treba ulagati u pametne i samoodržive gradove kako će taj grad biti samoodrživ ako nema ljudi dakle čovjek održava i infrastrukturu i gospodarske objekte i stambene objekte djeca idu u školu dakle život se gradi polako i teško ga je ponovno graditi ako mi imamo koruptivnu državu koja potiče čovjeka da samo čeka da mu država nešto da, mi na kraju dobivamo puste krajeve. A kako da mi spriječimo da ja se to ponovi? Što nam je činiti? Pa, de, de, demokracija je tu vrlo jasna i ponekad je i dosadna. Ali, demokratski proces su izbori. Dakle, na svakim izborima mi biramo vlast za koju smatramo, odnosno biramo ljude koji će kasnije činiti tu vlast, za koje smatramo da su, a u Hrvatskoj je standard da su manje pokvareni, odnosno da manje kradu. E, nažalost, e, mi to ne uspjevamo uvijek, ali ja, ja vjerujem u taj instinkt e, mase, u taj instinkt naroda, ajmo tako reći. E, Narod će puno puta pogriješiti, ali kada, je, kada voda dođe do grla, narod će u nekim prijelomnim trenucima e, znat odabrat manje lošije, ajmo to tako reći. Problem sa hrvatskom politikom je u tome što smo mi na svim izborima do sada uvijek birali po principu e, manjeg zla. Odnosno, uvijek smo birali protiv nekoga, a nismo birali za nekoga. Unazad par izbornih ciklusa se, pojavila se nekolicina političkih skupina, odnosno stranaka, koje su možda vratile vjeru u politiku kao e, doista rad za opće dobro, što politika zapravo... Koje bi bije, to bile? Ovaj? Pa... E, bile bi recimo one, u, u onim prvim izborima 2015. Mislim prvim, prvim sad unazad o, ova zadnja tri izborna ciklusa. E, to je bio most. 2011. I, i naravno i 2011. su to bili recimo laburisti. Pa je u, u, tom nekom međuprostoru nastao i orah koji je čak u jednom dijelu skinuo SDP na, trećem mjestu, treće mjesto pa bio ta druga, ajmo reći, politička snaga. Pa je onda 2015. došao most, sada se i ponovio istina skromni, ali ponovio rezultat 2016. I sada je to na neki način e, domovinski pokret. Međutim, e, sve te stranke su se pojavile sa nekim novim, idemo reći, idejama. E, međutim, na kraju se pokazalo da među tim novim idejama ima jako puno balasta kojeg smo, birajući njih, nastojali odbaciti. E, Problem je što su ti glasovi najčešće protestni, opet su protestni, i to se ponavlja iz ciklusa u ciklus, a to sve odgovara, svi ti protestni glasovi zapravo, ako gledamo cijeli izborni niz od početaka do sada, zapravo najviše koristi upravo HDZ-u. Mislim da HDZ koristi to raslojavanje u pojedinim bazenima da li ljevice, da li centra, da li, da li desnice. I eto suvereno vlada Hrvatskom od 30 godina, oni su na vlasti 22. i, i zapravo vidimo da te sve nove stranke zapravo najčešće koriste njima iako su njihovi najveći kritičari. Či vi sad ne možete zamisliti na nekim sljedećim izborima koji mogu biti prijevremeni da Most i HDZ ponovno idu skupa. Ili da škoro i HDZ idu skupa. Ali to isto može biti varka zbog toga što je politika je umjeće mogućeg, naravno, ali teško nam je sada zamisliti to. E, ono što bi se po meni trebalo dogoditi, dakle, da ta hrvatska politika postane pročišćena, uvjetno rečeno je da se najprije pročisti cijeli sustav. Jer tko hrani te loše politike? To je začarani krug. Te loše politike e, hrani vlast, pozicija moći, novac iz lokalnih, regionalnih, državnih e, e, riznica, da ih tako nazovemo. E, I onda se to ponovno sve vraća natrag. Dakle, te sve stranke ili u konkretnom slučaju stranka koja je sada na vlasti, ona egzistira zapravo crpljenjem te političke moći od, od ljudi od naroda mislim cijeli ovaj koloplet koruptivnih dijela koji je nesnosan više i, dakle nema dana da ne izađe neka afera lokalnog dužnosnika državnog dužnosnika nekog direktora agencije ili ravnatelja i tako dalje sve to plaćamo mi građani hrvatske ali zašto oni dobivaju izbore Dakle, ovako, ovako, znači, mi stalno slušamo priču da mi želimo promjenu. To svi svi ćete reći želimo promjenu. 90% ljudi će reći da žele promjenu. A na kraju dođu izbori i prvo ti zaokružiš isto. Mislim, ti, većina ljudi zaokruži isto i bi žele neku opet stabilno, znaš, na kraju. Ali postoji i neka ideologija koja pogoduje ovakvoj e, situaciji i koju taj HDZ koristi, ajmo reći. Ja osobno mislim da je čak najveći problem možda u intelektualnoj sceni, kulturnoj sceni, akademiji i tako dalje. Koja sva redom zagovara veliku i jaku državu, velike budžete. To je ona stara priča kao da nema države ko bi gradio šta god, vrtiće škole, ono. jel to je neka, neka mantra. I otprilike na kraju HDZ koristi to kao smokvin list za jednu veliku i rastrošnu državu koju onda usmjerava u svoj džep. Ja to tako gledam. Ovaj. Mi smo imali prilike vidjeti sad prilikom ovog potresa, mislim da prvi ili drugi dan nakon ovog drugog razornog potresa koji je porušio Pola Petrinje i Siska, da je naš premijer izjavio da vidi da su mnogi kritični prema državi, a da nema države ko bi osigurao obnovu. U tom trenutku države na terenu još nije bilo. Dakle, ravnatelj e, civilne zaštite, gospodin Damir Trut, izjavljuje kako su navijači dolje bili, došli e, lokati, tuči se i tako dalje, da su oni s njima bili, e, imali posla. Navijači su već e, dva sata nakon bili na porušenim objektima, izvlačili ljude. Na kraju krajeva... Jedna žena je i e, javno se zahvalila navijačima koji su joj izvukli sina iz Ruševina, iako nije znala o kome se radi, pa je molila da joj se, se pomogne. E, s druge strane, mi smo imali prilike čuti najave HDZ-ovog e, saborskog zastupnika, doktora Čelića, da država mora osnovati svoju veledrogeriju. U, u onom uh, momentu kad je uh, kad su velrogerije odbile isporučiti, uh, isporučiti ljekove. Dakle, HDZ je narodnjačka stranka. Uh, domoljubna stranka tako se zapravo nazivaju. Nominalno recimo to nominalno, tako. A uh, puna je nekih socijalističkih ideja i uh, vjerojatno, vjerojatno vjerojatno se u nekim stvarima uh, HDZ i SDP mogu naći i e, možda mo, ne čak krivo sam rekao ne čak mogu naći jer treba raditi e, treba ipak napraviti razliku između HDZ-a i SDP-a najviše zbog toga što je SDP imao puno manje e, prilike upravljati e, državom e, prvi onaj mandat je bio relativno e, možemo ga ocijeniti relativno dobrim Milanovićeva vlada je opet poljuljala vjeru u taj u taj SDP ja bih rekao ali e, možda i zbog toga ljudi percipiraju kako su HDZ i SDP u biti iste stranke. Dakle, nastale mastodonti te bivše velike e, partije koja je ovaj, egzistirala za vrijeme Jugoslavije. E, međutim, kako mijenjati to? Ti si pitao kako to mijenjati. Pa, e, na izborima. Dakle, opet ponavljam, koliko god to glupo zvučalo, međutim, HDZ je uspio u ljude utuviti da, da, su svi političari isti i da su sve politike iste. I to upravo njima odgovara. To je demoralizacija, apsolutno. Tako je, to se vidi i po izlaznosti, recimo na zadnjim izborima. Nije na izlaznost isključivo utjecala, na manju izlaznost nije isključivo utjecala korona ona je utjecala, naravno, jer pogotovo kod starih ljudi se je uvukao taj neki strah, nego jednostavno osjećaj bespomoćnosti tog jadnog malog birača koji i svaki put isponova izlazi na izbore, a apsolutno ništa se ne mijenja. Međutim, ako, ako počnemo razmišljati sve više tako, na svim sljedećim izborima bit će sve manja izlaznost, kome će to ići na ruku? Pa najviše HDZ-u. Zašto? Zato jer je najorganiziraniji. Zašto je najorganiziraniji? Zato što jednostavno uspjeva e, ljude uvjeriti, i, ali većina ljuda je, ljudi je za njih interesno vezana, koji izlaze na izbore jer znaju ako HDZ izgubi izbore, da će možda ostati bez posla. Jer znaju na koji način su ga dobili. S, sve je vrlo povezano. Dogodit će se, ja sam uvjeren da će se dogoditi taj blackout narodu, da će jednostavno morati izaći sve, sve veći broj ljudi na izbore zato jer drugog načina zamijenjati nema. Pa makar birali iz sasvim neke anonimuse. Jednom je i most bio anonimus, sad više nije. Možda se pojavi još neka, još neka stranka, ali ne smijemo jednostavno odustati od traženja boljeg. Ne manje lošeg, nego boljeg. Zašto ne smijemo odustati od tog traženja? Zato ćemo propasti. Znači, kompletno i gospodarstvo, i ekonomija, i znanost, i kultura... Ovisi na neki način o politici, ne toliko direktno, mada ima i direktni koji ovise, nego baš zbog toga što promjenom na izborima možemo mijenjati politiku. Ako promjenimo politiku, onda možemo mijenjati i ekonomsku politiku, i znanstvenu i kulturnu. Spomenuo se kulturu. I gdje su intelektualci u cijeloj toj priči? Evo ih u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Kad si zadnji puta čuo... Dakle, u ovoj godini da se javila grupa akademika koja je rekla, a to su najumniji ljudi u Hrvatskoj, navodno, navodno koje svi mi ponovno plaćamo, kad su rekli treba napraviti to, to, to i to. E, e, mi smo stručnjaci u nekom području, napravit ćemo studiju, ponudit ćemo pomoć vladi u izradi strategije. Sad se izglasana je ova nacionalna razvojna strategija. Nitko o njoj ništa ne zna. Znači, gdje su tu bili akademici? Gdje je tu bio akademski zbor? Pa mi vidimo ko nam vodi rektorat u Zagrebu. To je smiješno. Čovječ. Dakle, rektorat u Zagrebu vodi čovjek koji e, netransparentno troši novace učilišta. I imali smo prilike vidjeti što se kupuje na koji način se kupuje i tako dalje ne znam govorilo se o buteljiranim, buteljiranim vinima naručivali su se spotovi za ne znam što taj spot nitko nije vidio plaćanje ne znam koliko pokušalo se dati počasni doktorat zagrebačkom gradonačelniku je li ga dobio ne mogu se sjetiti. to ovaj. mislim, mislim, da, mislim da nije mislim da je to u cijeloj ovoj pa mogli su mu i dati, mislim gongoli. to bi bio ono mislim mogli su mu dat e, e, koliko vrijedi zagrebačko sveučilište danas toliko bi vrijedio i taj, taj doktorat tako da mogli su mu ga dati. bolje možda da su mu ga i dali pa da onda znamo o čemu pričamo ovaj, da bude sve jasno mislim. ali kad pogledamo te razmjere nepotizma klijentelizma i korupcije u samom vrhu pojedinih grana vlasti a što drugo možemo očekivati i od znanstvenika i od kulturnjaka a ako ćemo pričati o kulturnjacima dakle kulturnjaci e, imaju neku svoju viziju da država mora osigurati sve i da kultura znači e, na neki način da, da je ona kao neko pravo građanina da ju konzumira. Ok, može biti tako, ali ja mislim da nije tako. Na kraju krajeva u kazalište će ići onaj tko želi ići u kazalište. A ti mene motiviraj da ja dođem u kazalište, ali ne da gledam, mislim, ok, ima neko ko voli gledati svinske glave na pozornici, neka gleda. Da pa će, ja nemam apsolutno ništa protiv toga. Ali bez kmećanja država nije dala novce da sad ja odem u svako selo sa tom predstavom. pa. I da vrijeđam ljude možda još. Ovaj... I da vrijeđam nečije osjećaje i tako dalje. Mada, kažem, i to, i to mogu prihvatiti zato što mislim da na, na Slobodu govora o tome je puno riječi u hrvatskom medijskom prostoru, ali imam osjećaj da se totalno krivo govori o toj Slobodi govora. Ja sam za apsolutnu slobodu govora, da se razumijemo po američkom modelu. Samo da ne pozivaš na e, mržnju, nasilje, jasno. ubijanje i tako dalje. Prema tome, a što se onda dogodi? Dogodi se da kulturnjaci na kraju ispadaju najveći e, državni intervencionisti, da ne kažem socijalisti, da ih ne bi Jesu, se praviti ovaj Iako da nisu. Ja ne smatram e, uvredom, e, ako je netko socijalist i ako se za ta za taj društveno uređenje i ideologiju zalaže međutim isto tako iz njegovih postupaka ja mogu zaključiti da je on taj isto kao što će za mene netko reći da sam zavisi u kojim, u kojim trenucima e, e, liberal kulturnjacima to ide u prilog oni zapravo vrlo dosljedno zagovaraju politiku koja njima ide u korist u smislu neka država financira sva kazališta neka država financira sve pisce, sve likovne umjetnike, sve filmove i da im da oni stvaraju šta hoće, ne pita ih za odgovornost, ne pita ih za to koliko imaju ljudi u publici i ne dira im u slobodu govora. Ovaj. Ko će to platit? Sve. Pa nije bitno otprilike. Ali gdje je tu kvaliteta? Misliš da nije briga za kvalitetu? Pa, to je više retoričko pitanje. Dakle, gdje je kvaliteta u uh, uh, hiperprodukciji nekog sadržaja koji bi možda nekoga i mogao zanimati, ali ako ti imaš novac s kojim se možeš razbacivati kako hoćeš, tebi će biti svejedno sve hoćeš li kupiti, ne znam, ovo ili ono, ti ćeš znati da ćeš opet imati sutra novac da to, ako i nije dobro, da ćeš da ćeš kartirat, odnosno da. Da A znaš zamijen... koji A je njihov argument? Kažu otprilike: ako država neće financirati kulturnu produkciju, sve ćemo svesti na komercijalu otprilike. I nećemo imati kvalitetne filmove, već će biti samo zabava, laka dijela i tako dalje i tako dalje. Što kažeš na to? Pa ja mislim da u, razvi, u razvijenim zemljama gdje kultura nije toliko naslonjena na e, državu, da se stvaraju e, remek djela u, u bilo kojem vidu umjetnosti. Meni je to problematično čisto iz, iz razloga što se na takav način ponovno stvaraju te neke čahure pojedinaca ili grupa pojedinaca koji onda nastavljaju živjeti u nekom svom svijetu i zapravo ne produciraju onaj sadržaj koji za koji možda jesu plaćeni, nego odlaze u sasvim neke druge vidove društvenog angažmana i najčešće postaju aktivisti. Zašto, ne znam. Možda i zato i plaćaju? Moguće. Moguće je i to. Međutim, što se tiče same kulture, e, mislim da bi tu moglo se napraviti reda da nema tih nekih e, lobističkih skupina, ja bih ih nazvao, koje su sa svakom vlasti zapravo slizane i koje sa svakom vlašću dobivaju dio, dio mrvica i neke od njih postan, postanu i parapolitičke organizacije naslonjene na tu vlast što je po meni duboko kompromitirajuće za samu umjetnost i za samu kulturu kao takvu jer i ono što se još događa recimo kultura bi trebala biti kultura bi zapravo trebala širiti obzore kako građana tako i, ne znam i intelektualaca skupina društva u cjelini države u cjelini međutim kod nas se često događa da su upravo ti kulturnjaci odnosno umjetnici pojedini da sad ne bi ispalo da generaliziram nego događaju se situacije da su upravo ti ljudi u toj svojoj dogmi koja im prevladava u glavi naj isključivije osobe u društvu. A kultura bi trebala zapravo poticati e, progres u razmišljanju i progres u svakom smislu na kraju krajeva. Evo primjera recimo. E, kad je bila ona e, gungula oko petokrake u rijeci, ja osobno apsolutno ništa nemam da se tamo stavila četnička kokarda. Evo, recimo oni su odlučili tamo staviti i to je umjetničko djelo neka stavljaju stavili su zvijezdu okre. mogli su staviti ustašku ono ušato međutim kad se netko digao da mu to ne odgovara odnosno uputio kritiku da to ne bi po njemu trebalo stavljati oni to nisu shvatili kao slobodu govora nego kao ugnjetavanje kulture jer, fašizam ukratko fašizam jer kultura je ta zvijezda širi obzor je. Ok. Širi li, obzor počeli su bili nešto o tome kako je to simbol boljeg i društva i okay. nešto, mislim. Sve pet, sve pet. Međutim, u isto vrijeme ne prihvaćaju htjeli bi širiti obzorje kulture, ali ne prihvaćaju da postoje ljudi koji se s time ne, ne slažu. Dakle, nitko nije došao na taj neboder riječki i razbijao tu zvijezdu, niti ju silom micao. Jasno, ljudi su rekli svoje mišljenje. Niti bi to bilo u redu. Dakle, netko je za tu instalaciju platio i ok. Međutim, ako ti već širiš obzorje kulture i ako širiš obzorje razmišljanja i promišljanja, pa onda budi džek i prihvati da u tvom gradu postoje ljudi kojima je ta zvijezda simbol nečeg lošeg i koji to mogu javno reći. Bez ikakvih, pustimo na stranu, ljude ja bih rekao i primitivce koji dođu svakako obučeni i viču svakakve pozdrave to, za mene su to redikuli i, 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 i nitko tko drži do sebe ne bi bio u društvu takvih ljudi ali bilo je ljudi koji su čisto iz svojih nekih pobuda promišljanja rekli da oni smatraju da to nije u redu onda ako si već prijestolnica različitosti, prijestolnica <laughs> kulture, ovaj. onda uvaži drugo mišljenje. Dakle, ovo je sad samo jedan Jasno. primjer. Ima, ima primjera i na drugoj strani. Dakle, ima, ima, ima primjera... Ali i na druga strana se ne ovaj nekom, kako bi rekao, Uh, sklonosti ka različitosti, toleranciji i tako. Ovi se ubiše od priče o toleranciji. Kuć. Točno. Znači, ono, prosječni taj takav umjetnik koji postavlja tu zvijezdu petokraku ili riječki državni umjetnik, pa on samo o toleranciji priča, o raznolikosti i koje čemu. A ja dođem tamo i svi su isti, čovječe. Znaš pa... Do... Da, dobro, kad smo, kad smo se dotakli rijeke, rijeka doista ima tu uh, jednu notu uh, multikulturalnosti samim time što je... Možda multijetničnosti zapravo I, Da, samim time što, što, ima puno više nacija i oni su dolje već na neki način i upoznati. Vi recimo dolje svaki dan na programu Radio Rijeke imate program na talijanskom jeziku recimo. I, i njima je to kao no, i dobro, to je normalna stvar. Njima, okay. je to, njima je to ušlo u uho i oni su s te strane i većina ljudi u Rijeci se zapravo tako i ponaša. Međutim, da bi se zamaskirale neke loše stvari unutar samog upravljanja, nastoje se isprovocirati ovakve stvari koje zapravo... Ja ne znam čemu je to doprinjelo dolje. Iskreno, ne vidim... Polarizaciji društva. Tako je, tako je. I upravo se zbog toga... To, to, to je isto ovo što radi, recimo, HDZ na državnoj razini. Vi imate situaciju da će, ne znam... HDZ koalirati sa e, SDSS-om, ali će njihovi članovi biti užasno zbog toga nesretni i ovaj... Ali pregrizu na kraju Ali, jezik će, pregrizi, a, ali će isto biti situacija gdje recimo evo imali smo slučaj gdje e, barem su mediji tako prenijeli e, nakon kolone u Vukovaru državni tajnik iz ministarstva branitelja je policajca vrijeđao na nacionalnoj razini. Dakle, te razine hipokrizije u hrvatskoj politici ima svugdje i na svim razinama, ali ipak bih rekao da više tu prednjače ove glavne silnice političke u društvu. Ono što je za društvo jako loše u Hrvatskoj i što se da primijetiti, to je odsustvo bilo kakve kritike. Kako samokritike, tako i kritike općenito društvenih, društvenih procesa i politike. Mi imamo prilike svakodnevno gledati kako su brojni državni dužnosnici vrlo nezadovoljni radom medijskih kuća. I to je vrlo zanimljivo. Misliš na velikog vođu? Mislim i na velikog vođu, ali mislim i na njegove ove, izabranike u, u vladi znači vi ste ti si imao od početka e, korone e, imao si jedan sastanak koji je upriličen u, čini mi se u banskim dvorima gdje je predsjednik vlade tada još u prošlom mandatu svoje vlade andrej plenković sazvao sve predstavnike medija e, tamo su bili dakle, svi važniji važni, dnevni listovi e, bile su sve važnije televizije e, kako bi on zapravo njima odnosno ispred vlade rekao kako bi da s pažnjom obavještavaju informiraju javnost o koronavirusu znamo, što, znamo svi što to znači to je s, kakvom, s kakvom pažnjom ćeš ovaj izvještavati odnosno informirati ljude međutim vrlo je indikativno da na tom sastanku nisu bili pozvani predstavnici telegrama i indeksa Dakle, to su najvjerojatnije, najčitaniji portali u Hrvatskoj, news portali, koji su sa svojim istraživačkim novinarstvom utjecali na to da se brojni korumpirani ministri ili barem umočeni u neke afere katapultiraju iz vlade. I sve ih je redom katapultirao isti taj Andrej Plenković. Naravno sa određenim dilejom, jer nije mogao odmah kad je to zatražila oporba naravno, ali e, kasnije je shvatio da zapravo n n ne postoji način za njega dobar način da e, e, opstane on na svojoj stolici ako se njih ne riješi. Ti mediji nisu bili pozvani na taj sastanak. E, onda se imao situaciju kada ministar e, tada je bio ministar zaštite okoliša, sada je gospodarstva i održivog razvoja, gospodin Ćorić, direktno, znači direktno na preskonferenciji proziva novinara jedne televizije da, da taj novinar zna zašto mu ne paše netko imenovan u nadzorni odbor INE, a i da ministar zna zašto je to tako jer je vidio to u privatnoj grupi u kojoj se taj novinar dopisuje dakle e, e, to, to ne daje za ostavku to je e, po meni za takvu društvenu osudu i vjerojatno bi e, da je tako nešto napravio čovjek u francuskoj e, belgiji njemačkoj velikoj britaniji vjerojatno bi nikad više u javnoj službi ne bi našao posao odnosno nikad više ne bi bio pogodan da djeluje u javnoj službi pa smo imali prije e, nekoliko dana E, prst koji je upirao znači, našeg premijera, to je koji je upirao u novinare, pazite kako e, izvještavate. Dakle, sama ta slika kako njih nabraja, ti, RTL, je, ti HTV, ovo, ti ovo, ti ovo, kao da tamo stoje neki ono, ne A znam dobro, možda to i pokazuje neku ono, ovaj razinu e, odnosa medija i vlasti, mislim, na nekoj metaforičkoj razini do... Pan, e, sve ovo što se sada u Hrvatskoj radi, naravno, da ne bi moglo biti moguće bez prege medija i vlasti. Međutim, čini mi se da i mediji polako shvaćaju, bez obzira na, na to što pojedine medije država obilno nagrađuje sa e, financijskim sredstvima, na ovaj ili na onaj način, da će im se to kad vratiti kao bumerang. Jer ti, kad tebe netko stavi, e, kad ti da... E, e, posao, kad ti da krov nad glavom, on će sigurno danas sutra doći i reći e, ja sam ti dao krov nad glavom, dao sam ti hranu, dao sam ti vodu, dao sam ti mogućnost da živiš, e sad je vrijeme da mi to vratiš. I mislim da im se to, da će im se to vratiti kao bumerang i da su oni toga postali svjesni. Na istoj toj preskonferenciji čini mi se da je opet Hrvoj Krešić sa jedan dobio po, po repu od E, jer ga je Plenković e, o, o, osumnjičio ili prokazao da je on e, staje u obranu Peđa Grbina. Znači, kako to veze ima? Nigdje, nigdje, nigdje veze. Znači, nigdje veze. Ovaj, e, prema tome, osjeća se taj, i sad nedavno smo imali gdje je i Župan Žinić dolje, sisačko Oslovački, pozvao medije na solidarnost i preporučio im da oni izvještavaju onako kako on valjda misli da bi trebalo izvještavati. U istom danu smo imali i situaciju gdje je novinarka hrt radi cenzuru u javljanju uživo kad je jedan mladić kojeg je ona privolila da mu da izjavu rekao Plenkoviću gdje su kontejneri. Ona sama zna šta se ne smije pitati. Eto, to je takva razina. benigno je pitanje čak. Benigno je, da. I, i recimo da bi, da bi čak moglo proći na način da je ta osoba koja je to pitala frustrirana. Recimo da, da to pitanje nema zapravo ni nikakvog značenja. Ona mu je dala značenje sa svojom reakcijom po meni je to ne samo da je to skandalozno to je vrlo opasno zato jer se na takav način kada vlast kada novinari već znaju što vlasti ne bi odgovaralo da ih se pita ili da pišu i to sami novinari onemogućavaju to je već alarm za uzbunu da ovo društvo nije slobodno društvo ili da će na takav način takvim postupanjem postat, postajat sve manje slobodno i to je ono gdje svaki intelektualac u ovoj državi i svatko onaj tko zapravo drži do sebe a može utjecati na kreiranje javnog mišljenja mora sebi dati zadatak da takve stvari prokazuje i kritizira. I opet se vraćam na početak, na na kritiku. Samo ljudi i društvo koje je sposobno samo kritično gledati prema sebi može stvoriti neku višu vrijednost, veću vrijednost za buduće generacije. Društvo koje to onemogućava i na koncu koje nastavlja s obožavanjem vlasti je samo sebe osudilo na propast. I to nisu nikakve kataklizmičke najave. To se već sada događa, zapravo početkom korone se to počelo događati. Gdje smo mi vidjeli svu silu e, e, loših odluka, nekonzistentnih odluka, dvojakih razmišljanja gdje se narod jednostavno doslovno pogubio i više nije znao u što vjerovati. Korona je jednim, jednim ne znam, perom jednostavno prebrisana kad se dogodio ovaj potres? Gdje, gdje je nestala korona? A što misliš kakva je uloga medija u cijeloj ovoj priči oko korone? Jesu li ovi lockdown i proizvod medijske histerije? Pa ja ne bih rekao da su oni proizvod medijske histerije iz, H iz Hrvatske. Mislim da, da, mislim da je to globalno pitanje. Mislim, mi smo ovdje samo mala refleksija. Tako nekako. je. E, kad se pojavila korona, nitko nije znao o čemu se radi. I zapravo nitko u svijetu nije znao s čim se susreće. To nisu znali ni kinezi od kojih je sve krenulo. E, Prve, one, pr, onaj prvi lockdown kad je donesen, realno, i, a mislim da smo ti i ja baš komentirali bili na, na jednom blogu, ne komentirali smo, e, mislim, š, što ću ja kao lajk misliti, da je, da je to što radi država nešto loše, ako to radi kompletan svijet, dakle ako su se svi zatvorili, i ako re, realno, postoji ugroza za zdravlje i živote stanovnika. E, u tom u, u tom prvom dijelu korone e, ja sam stvarno bio vrlo zadovoljan kao građanin Republike Hrvatske i kao porezni obveznik da postoje ljudi kao što su Alemka Markotić, e, e, Davor Božinović, e, Vili Beroš, uopće ne gledajući tko su ti ljudi, e, e, pripadaju li kojoj stranci. Ili... Dakle, u tom trenutku ti ljudi su po meni radili dobar posao. Međutim, Hrvati kao Hrvati, e, mi uspijemo jednostavno sve na neki način e, izrazit ću se malo ovaj Samo u žargonu. E, mi uspijemo na neki način sve razbucati. Dakle, i sve ono što je dobro u nama i sve ono gdje imamo i dobre neke reprezentante i društva i politike. E, jednostavno se oni sami razotkriju i mi zapravo vidimo da to i nije baš tako. A prve stvari kad su, koje su se počele razotkrivat je, su bili ustupci recimo crkvi. Možda se sjećaš, možda ne. E, e, dozvoljena je, znači kom, sve crkve u Hrvatskoj su, za, ne sve crkve, sve je zatvoreno u Hrvatskoj, međutim, e, procesija za križom na Hvaru ili Braću se. ide ona, jel? A, evo je, može. A mislim a kako može e, možda i može ali zašto može dakle e, počele su se donositi odluke koje su e, jedan dio jedan veliki dio građana hrvatske ostavljale u podređenom položaju ako, ako imamo ugrozu ako imamo mjere ako imamo odredbe onda se one moraju odnositi na sve jer čim se prestanu odnositi na sve počnu sumnje. Zašto se sad na mene ne odnosi, a na ove se odnosi? Čim nemamo iste mjere, počne padat povjerenje u rad državnih institucija. Država je od trećeg mjeseca do sada, od trećeg mjeseca pro, sad već prošle godine, mogla imati e, veliku razinu ispitanika u anketama koji bi rekli da mi ćemo se cijepiti. Država danas to nema. Zbog čega nema? Pa zato jer prva ta država i njezine institucije su počele provoditi, e, donositi mjere i odluke koje su bile izvan e, svakog okvira. I normalno će se prosječni hrvatski građanin pitat, čekaj, ako se ti ne držiš tih mjera, pa zašto to tražiš od mene? Ili još ako gore. za tebe, ako se ti ne držiš mjera i vidim da za tebe nema opasnosti, pa onda neće biti opasnosti ni za mene. I tako se stvara lanac nepovjerenja koji u ovom konkretnom slučaju može dovesti do toga da cijepljenje postane bauk, a zapravo bi trebalo biti najbolje Najbolji mogući odgovor na ovu pandemiju, jer ga je proizvela znanost, nije ga proizveo ni Plenković, ni Trut, ni Bill Gates, ni Trump, ni ne znam ko, nego ga je proizvela najbolja znanost koja postoji trenutno u svijetu, da čovjeku pomogne i čovjek je ponovno sa cjepivom pomaknuo granice i dokazao da doista je najvrijednije biće na ovoj zemlji koje je sposobno gledati naprijed i, e, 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 i vući cijeli svijet u napredak da ste se ponašali od početka pandemije kako spada onda bi sada već sad procijepljenost odnosno kad dođu nove ture cjepiva bila možda 70%. Ali gle tebi ministar dođe i kaže pa ja se neću cijepiti, ovaj, ja ću prepustiti svoje cijepivo nekom potrebitijem. Onda dođe drugi, kaže isto to. Kaže i treći to isto. Ti se misliš, pa vi ste stvarno plemeniti kad vi svoje cijepivo tako ustupate nekom drugom i onda pošalju cjepivo u zadar tamo u dom za mentalno oboljele. Čovječe, pa znaš ti koliko se teorija tu otvara isti čas? Evo, ti se bavio PR-om. Pa ja, to, se bav, ja se bavim pijanom. To je, ne da dakle, je katastrofa od pijara. To je se stvarno daješ e, ovaj, ono gorivo svim teorijama urote. Doslovno. Točno. Znači, najobskurnija teorija urote će ti reći, gle, ministar se neće cijepit, on će iz plemenitih pobuda prepusti svoje cijepivo nekome mentalno oboljelo. Točno. Pa Čovječe, ste vi normalni. Točno. A što su radile druge zemlje? Pa javno su se cijepili premijeri i kraljevi i ne znam nijako. Uf. možda ga ne nije primio ba, ne zna. znam, to, mislim. to nitko ne zna ali ne, nećemo sad o tome ali hoću reći međutim kada treba raditi dobar pr pred izbore ili kad je neka frka sa nekom aferom onda tu pr radi recimo evo ti primjer ja dosta pratim sabor dakle rad sabora mnogi su mi rekli da sam lud ali ok <laughs> ovaj, <laughs> Puno zanimljivih stvari možeš vidjeti samo, samo tim slušanjem i gledanjem, odnosno proizvest neko, neko svoje razmišljanje. Dakle, kad god je neka frka vezano za interpelaciju o radu vlade, o radi Vlade, o smjeni nekog zahtjevom za opozivom nekog ministra, ti ćeš vidjeti da HDZOP PR radi savršeno. Zašto? E, oni su u stanju e, reći da crna čaša nije crna nego bijela i to govore svi zajedno, a uz to što govore to svi zajedno, ne zaborave spomenut svoju vladu, ali ne na način vlada Republike Hrvatske, nego vlada premijera Andreja ja, Plenkovića. I kad oni to kažu onako punih usta, razdragani, to mora da je najbolja vlada koja postoji. Naravno da taj sabor gleda ne gleda puno ljudi ali gledaju oni ljudi koji gledaju neki od njih vide samo to i oni će reći pa da to je, to je tako znači oni su sposobni izokrenut kompletnu stvar na sasvim neku drugu temu i po tome udara i to se vidi naravno da je to isprogramirano jer ne može se svaki put po istom obrazcu to, to događati, a to se događa. Međutim, kada treba PR u ovakvim situacijama, dakle, kad je došlo cijepivo, pa, pa tko bi se trebao prvi cijepiti nego ljudi koji su najodgovorniji za vođenje ove zemlje. A ne da imaš, jer će i na taj način ljudi vidjeti, evo, cijepivo je došlo, cijepivo vrijedi, Idemo se, Ako već idemo imamo se problem povjerenja u cijepivu, ajmo reći. imamo pro problem povjerenja, na kraju krajeva treba državu neko i voditi. Mislim, nije sve jedno da ti se, ne znam, razboli premijer ili ministar e, i da, o, da ostaneš na neki način obezglavljen. Dakle, sami sebi mogu napraviti još veći PR s time. Međutim, oni rade ovo što si ti rekao. Znači to da ne, ne, ne vjeruju u cijepivu? Vjeruju li Beruš u cijepivo? Ne, si... ja ne, ne, ne bih rekao da ne vjeruju u cijepivo, vjeruju oni u cijepivo i mislim bilo bi skandalozno kada lječnik ne bi vjerovao u cijepivo. Međutim, u tom trenutku to im nije toliko bitno jer e, to ne donosi ili ne odnosi njima političke bodove, nego odnosi političke bodove nekoj kampanje, cijepljenja, pa ono, nije bitno. Da se radi o njima i o njihovom ostanku na vlasti, onda bi i tekako razmišljali. Svi, svi bi se cijepili. Tako, ali oni su svjesni da su sada na početku mandata, imaju tu većinu koju imaju i ona je, tu je Dario Hrebak u pravu, ona je sigurno čvršća nego što bi bila da ih ima 90, jer jedan, jedan na drugog su jednostavno nalegnuti i ovise jedni o drugima i tu ja ne očekujem da će doći do nekih posebnih ovaj trzavica, ali e, činjenica je da u takvim situacijama ispadamo potpuno, znači potpuno, potpuno neozbiljni, slično kao i u ovoj situaciji na potresa na bani kada je na banovini, e, kada je e, kada su kontejneri iz Austrije došli, a iz državnih robnih rezervi još nisu ni znali odgovoriti gdje su naši kontejneri. I ja prihvaćam da, ali tek su danas odgovorili, pet dana nakon, da su oni raspoređeni po bolnicama za covid ambulante i tako. Al to se zna odmah isti čas kad te neko nazove, tako ako je. si ti direktor, Et, u tome, pa ih u Dubravi, evo ih u... Tako je, tako je. I, I tu se vidi, znači na ova dva primjera se vidi način na koji država funkcionira, odnosno na koji, nažalost, ne funkcionira. Je li ova korona, super vijest za obožavatelje totalitarizma, državne represije, mrzitelje slobode, ljudskih prava i koje čega. Negdje sam pročitao definiciju da je korona spasila totalitarizam? Vidiš li neke primjese? Pa ja vidim primjese e, autoritarnog ponašanja, barem, k, barem dijela koji se tiče Hrvatske. E, iskreno ne mogu zamisliti da bi netko mogao mrziti slobodu ili biti protiv slobode I sigurno ne može zamisliti n, n, mislim ne želim to zamišljati e, iako znam da postoje ljudi koji u svojoj glavi isključivo funkcioniraju na jedan totalitaristički način dakle u, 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 zabraniti u, onemogućiti ići represijom i tako dalje naravno da takvih ljudi ima međutim jedno društvo se zrelost jednog društva se očituje u tome da takvim tendencijama i ljudima jednostavno ne dajemo mogućnost da takvo nešto danas sutra provedu ili pokušaju provesti ja držim da u hrvatskoj postoji dosta veliki broj samosvjesnih ljudi koji su e, u stanju braniti i svoju slobodu, ali i slobodu drugih, pa i onda kada se očitovanje te njihove slobode, odnosno slobode govora, kosi s mojim, recimo, osobnim mišljenjem. I to je, to je onaj put kojim bi Hrvatska zapravo hrvatsko društvo trebalo težiti. Naravno da postoji i u hrvatskom političkom prostoru, ali i u javnom diskursu e, osobe koje e, na neki način žele e, omeđiti, ajmo reći tako, e, taj prostor slobode. Međutim, ima i jako puno nas koji e, u tome vješto ili manje vješto e, nastojimo doskočiti i nastojimo njih onemogućiti u takvim tendencijama ne, ne bojim se za društvo u tom pogledu da će ono preko noći postati, postati autoritarno ili totalitarno i mislim da bi za hrvatsku to bila jedna velika regresija i slično recimo kao što vjerski fanatici žele u nekim dijelovima i svog razmišljanja i, i djelovanja Žele Hrvatsku vratiti, odnosno, društvo vratiti u srednji vijek. Tako vjerujem da postoje i ovakvi ljudi jer to bi za Hrvatsku značilo da se nismo pomakli smrtve točke. Na kraju krajeva, mi još ni sada 30 godina nakon uspostave demokratskog poretka u državi. Nemamo do kraja onu čistu demokraciju. Ona naravno nikad neće biti idealna, kao što ni kapitalizam kao e, ekonomsko uređenje neće biti idealan, ali neka mi netko pokaže e, bolje društveno uređenje od demokracije i kapitalizma. A šta bi bila demokracija? Idealna demokracija. Optimalna, bar. A, optimalna, da, idealna, idealna, Odnosno, evo ovako. ne postoji. E, u Ustavu Hrvatskom, a vjerojatno i mnogim drugima, stoji da vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. E, to znači da narod u teoriji ima pravo na referendumu odlučivati o raznim pitanjima. Mm -hmm. Ne bi to. Mi smo imali situaciju da nam vlast ukrade dva referenduma. Slagao se ja s njima ili ne slagao, neko je skupio 400.000 potpisa, vlast je ukrala referendume. I Ustavni sud je rekao, to je okej, okay. Ko ima pravo odlučivati ustavni sud ili narod pa to je vječno pitanje to je ono što je prije kokoš ili jaje ali naravno u da je, ustav u, je, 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 u pravu stavka u zakonima puno toga piše na, naši zakoni ponovno ponavljam imaju vrlo dobar okvir samo je pitanje tko ih provodi i znači, na koji način je li miroslav šeparović važniji šta on kaže ili nas četiri milijuna pa u svakom slučaju je važnije ovih 400 tisuća koji su potpisali za taj referendum dakle ponovno se naslanjamo na onaj prostor slobode ja se ne moram slagati e, sa pitanjem, e, pitanjem referenduma ali ću podržati da se on održi. iziđeš na referendum glasat ćeš suprotno na primjer tako je čak ću i potpisati za referendumsku inicijativu da se zato jer mi je u interesu da se on održi zašto pa zato jer na referendumu odlučuje narod, bez obzira koliko naroda izađe. E, tako su se za onaj referendum o braku koji je po meni bio nepotreban. Po meni je bio nepotreban. E, e, izašlo je koliko mislim da je nekih 36 po, možda i manje čak manje po. pa. se ova druga strana e, govorila da nema legitimiteta zato što je iza... A prijatelju mogu se izaći i ti, tvoji, ti i ti, tvoji istomišljenici pa bi referendumska inicijativa bila A da ne pričam da odbijena. su malo ranije promijenili zakon samo da bi im prošao referendum u Europskoj uniji Ti isti ljudi tako je. mislim tako znaš ono vi ste pa im ga i promijenili ono se, pa im se vratilo opet kao bumerang e, e, to je recimo pokazatelj da hrvatska politika jednostavno nema nikakvu viziju ni strategiju dugoročnog planiranja. Što raditi za 10, 20, 30 godina. Kod nas se politika svodi na od, od danas do sutra. Pa će do jučerašnji neprijatelj koji je po meni pljuvao i ja po njemu, sutra ako mi to koristi, postati vrlo bitan saveznik u sastavljanju vlasti. Recimo ali pitao si što je to demokracija što, što bi bila optimalna demokracija pa optimalna demokracija bi bila da na svaku e, referendumsku inicijativu koju pokrene skupina ljudi koja uspije skupiti dovoljan broj glasova e, taj referendum bude proveden osim kad se radi o pitanjima koji, koji se tiču isključivo e, manjinskog karaktera ajmo reći. Dakle, da ne ugrožavaš prava i slobode Ali jasno, drugih. referendum se odnosi na sve građane. Ono Ali je u smislu, pitanje jel? opet. I što se tiče recimo, evo to, to je recimo dobro pitanje. Mi imamo u Hrvatskoj manjinske zastupnike, znači njih je osam u Hrvatskom saboru. To je čini mi se po razmjernošću ja mislim da je po razmjernosti, to je najveći broj u Europi koji nacionalne manjine imaju u u saboru te ljude bira puno manje ljudi nego što e, se biraju na većinskim listama na, na, na parlamentarnim izborima i to uopće zapravo ne bi bio problem manjina kao manjina je na neki način e, uvijek u nekom podređenom položaju samim time što je manjina i e, njima dat jednaka prava e, koja će im biti e, omogućena po njihovim političkim predstavnicima je najmanje što jedna zemlja može učiniti. Međutim, što se kod nas događa? Tko u istinu od tih manjinskih zastupnika brine ili protežira prava tih njihovih sunarodnjaka? Naravno da oni to rade u javnosti i pred kamerama. To je točno. Ali evo primjer recimo a to je opet primjer i kako, kako funkcionira država mi smo imali sada jednu izjavu milorada pupovca koja je uzburdila duhove u hrvatskoj gdje je on na pitanje tanjugovog reportera koliko je srba stradalo u potresu rekao da je stradalo ne znam dvoje srba i da je jedna djevojčica koja je poginula bila iz miješanog braka prvo to pitanje je samo po sebi dno dna po meni i po, po nekoj novi Pot, potres retici. nije birao po nacionalnosti Tako. pa mislim i sad a tu se vraćamo sad opet do PR-a, umjesto da se ponudi odgovor na način da nisu stra, da su stradali ljudi i da je sad stvarno eh, eh, da, da, da je stvarno eh, nepotrebno govoriti koje su ljudi nacionalnosti milorad pupovac izjavi to što je izjavio e, odmah su naravno ga kritizirali zbog toga i što on radi on dolazi sa paketom pomoći na e, mjesto nesreće i kaže to nije jednostavno bitno ja sam samo odgovarao na pitanja, ali i onda počinje moralizatorski sat kako su njega napali je tako je i to je ono što on jako dobro radi već trideset godina na račun ljudi koje predstavlja na neki na ne predstavlja to je nešto ne ja tvrdim i ljudi mislim da u hrvatskoj ne znaju kako se biraju manjinski zastupnici ljudi ne znaju da te liste su zajamčene znači tih osam zastupnika je zajamčeno Neki jedan srbin zaokruži tu listu Milorada Pupovca, Milorad Pupovac dobiva svoja tri zastupnika. Tako se. je. Tako je. Svi ostali Srbi mogu glasati za SDP. Tako je. I SDP će zbog tih Srba dobiti deset zastupnika, Tako je. ali oni formalno nisu predstavnici Srba. Predstavnici Srba su ovi Pupovčevi koji su dobili hipotetički jedan glas. I to, to, baš, sam, baš, sam to, baš sam to htio reći. To ljudi ne znaju, mislim. I onda oni smatrali sma, sma, da je Pupovac s predstavlja. On ne predstavlja točno. Srbe. Točno. točno. E, on na račun predstavljanja Srba zapravo e, se nameće kao neki moralni autoritet u hrvatskoj politici, a e, po njegovom djelovanju i načinu njegovog e, razmišljanja i mentalnog sklopa nisam siguran da on donosi puno dobroga u hrvatsku politiku da se vratim na ovo on počinje moralizirati i govori kako su njega napadali u glini ne znam neki tamo primitivac mu je vikao e, ubi Srbine ili ne znam što ponovno radi od sebe žrtvu i što se događa niti jedan novinar njemu ne postavi ne postavi još jedno protupitanje Zašto si uopće dopustio da jednu djevojčicu koja je smrtno stradala obilježi na način da je ona miješanog braka? Mislim, djete je poginulo. Kao, kao da je to bitno, kao da je to važno. Ne. Svi ostaju, jer ako ti kritiziraš Milorada Pupovca, bilo što što on kaže ili napravi, ti si a priori protivnik Srba. A onda... I naravno da su se neki novinari i ljudi iz javnog prostora odmah pobunili kako, zašto se napada Milorad Pupovac, on je samo odgovarao na pitanje. Ok, odgovarao je na pitanje. Ajmo se zapitati što bi bilo da je, recimo, Župan Žinić ili gradnačelnik Petrinje Dumbović ili bilo tko od hrvatskih predstavnika vlasti rekao poginulo je osam ljudi, od toga je bilo šest Hrvata i dvoje Srba tko bi te ljude prvo napao to je bilo skandalozno a tko bi ih prvi napao pupovac tko bi drugi tako je tako je i onda dolazimo do sljedećeg u emisiji na HRT u gostuje dogradonačelnica Gline gospođa Branka Mitić Bakšić i kaže sljedeće a ona je izabrana na mjesto dogradonačelnice Gline kao predsjednica srpske manjine kaže sljedeće nisu srušene kuće Hrvatima ili Srbima, srušene su kuće ljudima. I s time zapravo i svako naše danje propitivanje Milorada Pupovca tu završava, jer ga je poklopila ta žena koja je isto pripadnica njegovog naroda u Hrvatskoj, koja se ne stidi reći da predstavlja srpsku manjinu i da pa će ne treba se stiditi, ali što se sad događa događa se to da tu ženu ako se želi kandidirati za dogradonačelnicu ona će se opet kandidirati na manjinskoj listi a recimo ja kao pripadnik većinskog naroda sam vidio energiju čovjekoljublje elan te žene kako ona pomaže tim ljudima dolje i da je puno e, puno više napravila za te ljude nego Milorad Pupovac u 30 godina. Na kraju krajeva dolje su neka sela još uvijek bez struje. Milorad Pupovac je uz vlast već ohoho. E, ja kao pripadnik većinskog naroda želim glasovat za tu ženu. Ja to ne mogu. Zato jer je izbornim zakonom opet srpska manjina getoizirana. A zašto neki njihov predstavnik koji je srbin, koji i, i apsolutno nema nikakve, nikakvog problema što je on srbin zašto ga ja ne bih mogao birati kužiš do, koje, do, koje, do kojeg nonsensa je doveden taj izborni zakon i naravno da takvi ljudi i zastupnici koji budu izabrani služe zapravo kao moneta za potkusurivanje i nakon toga dolazi uopće u pitanje cijela ta cijela ta potreba za takvim biranjem jer ti ponovno ljude stavljaš u na neki način geto gdje se oni moraju ako žele biti izabrani moraju opet svrstavati u neke e, košare ajmo ih tako nazvati a zašto ti ljudi ne bi bili u mogućnosti i birati bilo koga i biti birani sa bilo koje liste nitko njima neće oteti pravo da budu to što jesu u Hrvatskoj. Da bude srbin, da bude... On neće, Ali on je... neće samim time prestati biti srbin ili slovak ako se omogući da svi biraju i da svi budu birani. I neće pasti e, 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 razina političkog predstavljanja. Jer gle što se sad događa. An, ja sam uvjeren da se ne događa namjerno ta ista žena branka mitić bakšić je dogradonačelnica gline e, po njezinim riječima ona nema apsolutno nikakvu komunikaciju sa gradonačelnikom gline e, u vukovaru gdje je donedavno, a gradonačelnik u glini je hadezeovac do nedavno je e, penava bio u hdz u, u vukovaru njegov dogradonačelnik iz e, srpske nacionalne manjine je srđan Milaković nikakvu komunikaciju nemaju znači totalno šikaniranje i sad i sama branka je rekla da je ona zapravo da ona kao dogradonačelnica nema apsolutno nikakve ovlasti ona je izabrana iz redova srpske nacionalne ona nikakve ovlasti nema ne da nema ovlasti nego e, e, grad joj neće grad kojem je dogradonačelnica ne želi joj ustupiti službeno vozilo da odnese humanitarnu pomoć ljudima kojima treba a u isto vrijeme gradonačelnik nabavlja vozilo od 200.000 kuna. Još jedno, službeno. I sad, što se događa? I Branka i Srđan su e, članovi Demokratskog saveza Srba. Gradonačelnici su HDZ-ovci. Penava više nije, ali je bio. E, ne mogu se oteti dojmu da su možda ti dogradonačelnici iz redova SDSS-a, Milorada Pupovca, da bi ta suradnja ipak bila kudi kamo bolja. Bili veliki vođa je nazvao tamo ove svoje i rekao daj se malo smiri. Ajde, penava, daj. Tako je. Kužiš, i, i sad, i sad mi netko kaže kad se povede pitanje oko manjinskih predstavnika u Hrvatskom saboru da netko želi njima oduzeti prava. Pa ne, pa upravo suprotno. Sa ukidanjem ove, ja bih je nazvao i bit ću slobodan da ju nazovem nakaradne E, e, nakaradnog izbornog zakona, e, ti zapravo tim ljudima omogućuješ da oni stvarno budu ono što jesu, ali da, da imaju predstavnike e, koje će si sami, koje će sami izabrati. Ovo što izabere, pa i većina, i većina ljudi koji biraju na tim manjinskim listama, koji mogu birat, oni biraju na većinskim listama. Zašto? Pa nekima je problem se javno izjasni kad dođu pred državno izborno povjerenstvo, a neki jednostavno ne, ne osjećaju tu razinu da bi sad oni morali birati tamo nekog birača, je zato jer im se sviđa netko sa, reko si, SDP-ove liste. I, I, tako bi bili izabrani predstavnici i onda bi doista svi bili, svi bili jednaki. Naravno da država mora štititi prava manjina u svakom obliku, zato što... E, E, zaštita prava manjina je demokratski, e, demokratski doseg i potreban je, pogotovo u društvu kako je Hrvatsko, koje je imalo i rat, koje je e, i ranjeno i tako dalje. I stvarno je vrijeme da se, te, da se te stvari pređu. Međutim, na ovakav način sumnjam da političkom trgovinom možeš na bilo koji način adekvatno zastupati ljude u koje se kuneš. Ali zapravo ih ne predstavljaš. To je ono, ono, ono što je ključno. Zapravo ih ne predstavlja. Ali znači li to da mi, zapravo ako se bavimo tim pitanjima uopće, o, jesmo li mi liberalno društvo? Pa... Jesmo li bar na putu da budemo liberalno društvo? Pa nismo. Ne, ne bih rekao. Pitanje liberalizma u Hrvatskoj, kao i, i bilo kojeg drugog, druge političke filozofije ili pravca, je suvišno dok mi ne riješimo pitanje postoji li politika u Hrvatskoj. Ne postoji. Postoji politikanstvo. Znači, mi nemamo, vraćam se ponovno na dugoročne ciljeve, procese, vizije. Mi to kao društvo nemamo razvijeno. Kod nas je stvarno sve i, i, i dobro je tada bio, a i, nažalost njega nema već 20 godina, ali i dalje to vrijedi Vlado Gotovac, kad je rekao da je u Hrvatskoj sve pretvoreno u gode u epizode gdje se e, nude e, floskule primitivizam kako bi se pokrila e, e, razina intelektualne nemoći zapravo a u, u, u pozadini svega je korupcija i pljačka dobara dakle ništa u hrvatskoj nije e, stvoreno da bi živjelo nego se stvara da bi pojedine političke elite proživjele od, od izbora do izbora Liberalno društvo pretpostavlja slobodu. O slobodi smo pričali. Ako ja kao čovjek, kao intelektualac, radnik, ribar, ako sam ja svjestan da imam slobodu proizvoditi, raditi, imati obitelj, imati djecu, školovati djecu, ako sam svjestan te svoje datosti ajmo tako reći e, onda moram biti svjestan da istu tu slobodu moram dati i drugome do mene koji živi kraj mene e, kada tako počnemo razmišljati da, da, da ja mogu raditi sve ono što može i drugi ali i da taj drugi može raditi sve ono što mogu ja tada ćemo mi biti na putu da budemo liberalno društvo to moraju pratiti i politike koje će prije svega gledati da smo svi jednaki. Dakle liberalno društvo pretpostavlja slobodu, jednakost, pravednost. Ako, ako jedne od te tri ta tri aksioma nema, to državo se ne može zvat, to to društvo se ne može zvat uh, slobodnim. Pitanje liberalizma u Hrvatskoj je vrlo škakljivo pitanje zato što mi uh, nismo uh, nismo imali liberalizam u Hrvatskoj. Dakle, kod nas je liberalizam uvijek ostao na neki način nedorečen. Mi nemamo oca hrvatskog liberalizma, recimo. Mi to nemamo, zato jer smo jako puno kasnili za razvijenim zemljama unazad 200 ili, 200 ili 150 godina kako se liberalna ideja razvijala i mi ga jednostavno nismo okusili da bismo shvatili da liberalno društvo ne pretpostavlja da, da ljudi umiru po cesti od gladi kako ga se nastoji. Jel to ona podvala o neoliberalnom kapitalizmu? Tako je neoliberalni kapitalizam koji jede To što ovi ovaj kopapije ponavljaju ovaj, Akademije. Iako meni nikad niko nije još objasnio što znači pojam neoliberalno. Znači, jako što to znači je... taj pojam? Tako je da on ja mislim čak da oni miješaju e, kroni kapitalizam e, s neoliberalnim. Sad pitanje je da li to radi namjerno e, iz podlosti ili ne znaju. A pa. neoliberalnim zvuči jako onako, znaš, teorijski da. potkovano, ovaj i da. gadno nešto. Da, da, ne postoji, ne, ne znam, nikad mi nitko nije objasnio što bi to bilo. Možda misle na kroni kapitalizam koji je u Hrvatskoj vrlo vidljiv i ja bih rekao možda i jedini vid kapitalizma koji uspješno za te pojedince i dalje je na, na snazi. Međutim, slobodno društvo pretpostavlja i ravnomjeran razvoj, dakle sve ono o čemu svima su puna usta regionalnog i ravnomjernog razvoja. Gdje? Gdje je u Hrvatskoj ravnomjeran razvoj? Pa evo vidiš, Petrinja, Zagreb, Petrinja. A mi živimo u različitim svemirima. Čovječki. 40 kilometara razlike. Dakle s, e, e, da bi da bi postojalo slobodno liberalno društvo, ono mora svakako pratiti i politike kojih nažalost u Hrvatskoj trenutno nema postoje liberalizam u hrvatskoj postoji u tragovima on je dosta izmrvljen on je dosta reduciran i nitko od političkih takmaca odnosno ljudi koji sudjeluju u političkom životu nema integralni liberalizam mnoge stranke i pojedinci će u društvenom biti društveni liberali ali će u onom ekonomskom smislu biti socijalisti možda čak i marksisti. I onda imamo i ovu konzervativnu scenu koja shvaća tržišno natjecanje i taj ekonomski liberalizam. Međutim, kad je društvo u pitanju, tu su, tu su strogo opredjeljeni za. Konzervativizam što je, što je ok, što je legitimno, naravno nemam ništa ni, ni protiv To je bilo neko Američko drugi. republikanstvo recimo. Tako je ajmo rečeno. tako to reći. Ali e, nema integralnog, dakle nema integralnog klasičnog liberalizma koji bi, koji bi se ponudio e, na političkom tržištu biračima. Pitanje je i da ga ima. E, ku, kako bi hrvatsko biračko tijelo na taj, na taj liberalizam reagiralo. Odnosno, na tu, na, tu, jednu stranu. A zamisli kako bi reagiralo ako bi ti neko rekao, gle, ljudi, ovaj, morate se sami brinuti za sebe, svoje živote, ovaj, sami svoje poslove, nećete dobivati od nas novac za gluposti, srezat ćemo vam 50% državnog budžeta, pa kud koji, mili moji. Kako bi reagirao reagiralo biračko tijelo koje svaki masa ljudi cucla neke povlastice ovdje ono, ovdje ono, ovdje sportski klub, ovdje kultura nekakva. Kad bi neko došao rekao game over ekipa. Znaš kako bi reagirao? Zna se. <laughs> Izabrali bi svoje i to je to. Ovaj. Da, Tako da pričati u Hrvatskoj o liberalizmu, iako ima tu ima tu i situacija gdje recimo ljudi koji sebe i nazivaju liberalima odnosno jesu liberali čak i dosta rigidno gledaju na neke stvari i onda su i oni možda sa svojim nekim javnim istupima ljudima koji ne poznaju bit liberalizma i što liberalizam je ga dodatno ogadili recimo pitanje državne intervencije ono je kod pojedinih pojam koji je ravan ono pojmu sotone valjda da, da. Jel? međutim državni intervencionizam u, u društvima kako je hrvatsko dakle posttranzicijsko i koruptivno društvo taj državni intervencionizam doista može imati e, ozdravljujuću ulogu na kompletno društvo kada znamo e, konkretno zašto, kada i kako država ulaže neka sredstva u nešto. Primjerice, evo, vraćamo se na Banovinu. Dakle, ako dolje postoji sto sela ili zaselaka gdje bi ljudi željeli živjeti, gdje bi voljeli živjeti, a recimo nema interneta i sad privatni operater nema dolje želju ići graditi neku mrežu zato što mu se to ne isplati. Znači, po zakonima tržišta vraćao bi tu mrežu e, 100 godina ovaj, dok, dok ne bi došao na nulu. E tu onda država može uskočiti i ja ću prvi kao liberal biti za to da država izgradi tom djetetu mrežu, da ono može pratiti online nastavu ili da se može razvijati na isti način kako to može moje dijete i čak ću sam uplatiti ako treba da se ta mreža tom djetetu dolje zašto zato jer i to dijete ima pravo ravnomjerno se razvit zajedno sa, sa, sa mojim djetetom naravno da to mora biti ograničeno i mora biti e, doista da se takva neka područja e, podignu i mora biti za opće dobro a ne da se državni intervencionizam koristi za punjenje tuđih džepova imamo primjer uljanika gdje su sada svi članovi uprave iz, iz bivši jel, iz uljanika pa svi su pod, pod istragama svi su osumnjičenici uskoka zato što je od državne intervencije išlo za njihove novac išao za njihove vile. dakle u, u, u tom, u tom e, dijelu e, liberalizam nije toliko rigidan ili barem ne, ne, bi, smio, ne, ne bi smio biti međutim u hrvatskoj ga još nema ga ili ga, ili ga ima u tragovima imaš par pojedinaca po medijima koji zastupaju liberalno stajalište i koji ga čak vrlo dobro argumentiraju ali ta argumentacija mora biti konstantna kako bi ljudi otkrili da u prizvuku liberalizma nema apsolutno ničeg lošeg jesmo li mi onda beznadno socijalističko društvo. Ako nam je, ja bih rekao da kod nas dominiraju nekakve socijalističke ideje na sceni, možemo li mi onda na takvim idejama graditi uspješnu tržišnu ekonomiju i prosperitet? Pa, puno se u Hrvatskoj priča o recimo švedskom ili skandinavskom modelu eh, tog nekog njihovog demokratskog socijalizma, mada to to nema Nije veze socializa. to nema veze sa socijalizmom. Međutim te lijeve predstavnici predstavnici u Hrvatskoj to pokušavaju podvesti pod socijalizam. Žele dokazati da socijalizam može funkcionirati negdje. Da, ne ne može. Dakle ako oni ako žele pričati o socijalizmu, onda moraju pričati o e, Kubi ili Venezueli. Tamo je socijalizam i vidimo što je on. Što da? Je on. Zapravo. Čak ni u Kini više nema socijalizma. A kamoli u, u skandinavskim zemljama. Dakle, puno se tu želi prodavati prazna priča, naravno. Međutim, ono što Švedska, Finska, Danska, Norveška i sve te zemlje na koje se mi pozivamo imaju, to je pravna država. Znači, da bismo mi zapravo uopće postali konkurentni u bilo čemu... Hrvatska mora postati pravna država. Nakon toga, koji god sustav mi tu stavimo, a da nije radikalno lijevi ili radikalno desni, zbog samih resursa i zbog ovolikog srca koliko, evo sad se ponovno pokazuje koliko zapravo građani Hrvatske imaju, mislim da bi tu nijanse ovaj, bile u razlici je li klasični liberalizam, je li neka, ne znam, socijaldemokracija ili tako dalje. Mi bismo se digli. Međutim, preduvjet svih ekonomskih ponovnih početaka Hrvatske je pravna država i nulta tolerancija na korupciju. Znači, te dvije stvari su preduvjet za bilo kakav bilo kakav razvoj kad me pitaš za jesmo li pa mi jesmo mentalitetom još uvijek socijalističko društvo zato jer ti kad malo gledaš i kod ljudi um, običnog malog čovjeka kako to znaju reći ovi neoliberali i neoliberali i blogeri ovaj prisutan je, pri, prisutan, prisutna je ta ovisnost o državi a um, i, i sami ljudi su prepasivni Ljudi se boje iskoračiti, boje se započeti nešto novo, boje se biti kreativni, boje se pokušat, okušat se u nečemu. Dakle, svi čuvaju to nešto malo svog posla kojeg imaju ili stvarima kojima se, kojima se bave i nitko ne razmišlja u Da to, mi smo e, regresivni zapravo. Mi čuvamo ono što smo stekli i što imamo, ne planirajući pa kako to oploditi. Kako ono što imam učiniti još većim. Naravno, netko će reći, to su ovi zli profiteri, oni bi stalno... Ali čovjek jednostavno, mislim, čovjek mora ići naprijed. Evo, sad se vidi, ti čuvaš svoje, a to što imaš, dođe potres, bum, nema više ničega. Nemaš ničeg, moraš kretati iz, iz, iz nule. Kad, bi, kad bismo mi jednostavno mijenjali tu svijest, mislim da, bi, mislim da bi stvarno mogli govoriti o onom Kolindinom nedosanjanom snu da će Hrvatska biti jedna od najprosperitetnijih zemalja. I 8000 eura. I 8000 eura, ali ja bih tako volio kad bi se mi svi kao narod usudili biti najbolji. Jer nije nemoguće da budemo najbolji. Naravno da ne možemo biti bolji sada u trenutnoj situaciji kada e, e, u ovoj situaciji poduzetnici koji hrane ne znam koliko milijun ljudi. E, vapijućim glasom, tu smatram evo, glas poduzetnika i sam sam član ovaj, pokušavaju državi reći pa dajte napravite to, to, to i to. Da, da nam bude lakše. Misliš da u ne znaš što treba napraviti? Pa oni znaju što treba napraviti, ali država kad bi to napravila, država bi automatski sama sebi ocijekla noge. Jer na tim nogama koje hranimo ti, ja, mi svi skupa, oni opstaju. Nijedna reforma nije provedena. Reforma pravosuđa nije provedena, što je, rekao sam već, preduvjet reforma lokalne samouprave. Mislim, sada je pušten zakon o lokalnoj samoupravi koji bi trebao donijeti što? Transparent... Manji broj transparentnosti, manji broj načelnika i gradonačelnika, pa smo krenuli od jednog broja, došli na manji broj i sad smo došli na još manji broj zato što su eto odlučili da ipak ne bi toliko rezali. Zašto ne bi? Zato jer onda te ljude nemaju gdje smjestiti. Pa ako vidiš malo po lokalnim sredinama i sad je ovaj potres, ovaj potres je strašno puno toga razotkrio. Dakle, ne samo tu ljudsku bjedu i, i, i veliku solidarnost i veliko hrvatsko srce, nego niz drugih parametara. Pa ti kad vidiš nekog lokalnog čelnika na televiziji, po, ne znaju spojiti dvije rečenice, on je gradonačelnik ili načelnik. Dakle, tolika je kadrovska devastacija na svim razinama, da ti jednostavno ne znaš što, što, što uopće očekivati. Prema tome, svaka inicijativa je dobra. I to trebamo promijeniti u mentalitetu. Ako, želimo, ako ne želimo čekati još 30 godina pa da nam za 30 godina bude kriv potres i pandemija. Do sad nam je bio kriv domovinski rat. Pa bit će ako se ne promijenimo. Dakle, ako ja kao, e, kao građanin e, nemam apsolutno nikakvu ideju i čak ju ni ne želim imati da sam sebi osiguram i svojoj djeci nešto bolje, onda, me, onda, mi neće biti bolje. Pa nećeš mi ti doći osiguravati za moju djecu e, Ali gledaj, bolji život. Kada govorimo o promjeni, svako u tu riječ promjena stavlja vlastito značenje. Znači, no, kao, želimo li mi promjenu? Ovaj, I onda, razni teoretičari govore da da mi želimo promjenu želimo da se konačno nešto promjeni ali ono što bi bila promjena za mene ja mislim da se mnogima ne bi svidjela takva vrsta promjene dobro ako krećemo naravno uvijek čovjek kreće od sebe međutim ne, ne, ne može se na nas četiri milijuna očekivati da će svakome od nas odgovarati eh, promjena eh, države ajmo reći Promjena državnog ustroja ili ekonomskog ustroja ili tako dalje. Međutim, ljudima od neku treba početi. Ako je, ako je situacija takva da poduzetnici i njihovi radnici su sada na rubu. Ne samo povremeni prijevoz, recimo, nego i ugostitelji još uvijek su zatvoreni. Pa mi njima na neki način moramo omogućiti da oni prežive da bi mogli da ne zatvaraju svoje lokale i nega se svoje obrte ili tvrtke da bi mogli dočekati zatvaranje lockdowna ako država neće to iskoristiti za rezanje svih parafiskalnih nameta za e, pojednostavljivanje otvaranja obrta vođenja obrta tvrtki e, gašenje svih ovih e, ja, ja ih volim zvati ono pa, parazitskim nastambama tipa hgk e, sve te komore koje, koje jednostavno ne služe apsolutno ničemu a ako sami na vlasti pa i evo i e, gospodin plenković ako ne shvati da ni njega ni njegove funkcije neće biti ako se svi iselimo van iz ove države mislim pa ne, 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 mi sad već demografski tonemo mislim da je njega briga ovaj koliko će nas iseliti pa ne bih ja rekao da ga je briga, ali al ne bih rekao ni da mu je svejedno. Ali ako staviš nije plenku... na, na vagu ovako. Opcija jedan, svi se mi iseljavamo ali on ostaje premijer, opcija dva, mi ostajemo tu, on leti. A dobro, on je okay, jasno je da je to nemoguće. Ali baš zbog toga što uh, mi ostajemo tu, znači baš zbog toga što ostajemo tu, recimo ovi ljudi koji su ostali na banovini. Pa po meni je to najuzvišeniji oblik patriotizma. Zašto? Zato jer su ti ljudi ostali, e, bave se s nečim, preživljavaju, žive od toga, znači nisu napustili ovu zemlju. Bez obzira koje, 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 koje kakve nacionalnosti. Svi oni koji žive u Hrvatskoj su hrvatski građani. I ovo je njihova zemlja. I oni samim svojim ostankom izražavaju svoju spremnost da stvaraju, da rade, da, da, bi, da bi ova zemlja napredovala. Što radi politika? Politika ih odgurne, odbaci i ne samo da ih odgurne i odbaci, nego e, sve ljude u Hrvatskoj zapravo e, e, ta, ta politika onemogućava da, da idemo naprijed. I to je ono što e, što bi svakoj vlasti zapravo trebalo biti, jer mislim, oni će se, zavaravaju se oni koji kažu da će netko izgubiti izbore kad nešto bude uh, podkresao. Hoće možda jedan mandat. Ali kad država prodiše zbog toga, ekonomija kad prodiše zbog toga, pa kad ljudi vide, aha, sve je više posla, veća mi je plaća, uh, investitori dolaze, svima nam je dobro, pa mislim, taj ti ljudi su napravili zapravo dobro zemlje jer e, čovjek sve gleda kroz i ti i ja ćemo sve gledati kroz džep je li tako ha, ako ti netko uzima puno manje novaca a daje ti veću i bolju uslugu pa to direktno utječe i na tvoj privatni život i na, i na kvalitetu tvog života prema tome e, problem je što naša politika dosta gleda uskogrudno sve gledamo i mi kao građani jer ih ne mijenjamo na izborima, ali treba se nadati jednostavno. Treba se nadati da će, da će do građana dopriti i svijest da, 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 ne možemo vječno, mislim, pa ne možemo vječno biti zadnja rupa na svijetu Europskoj uniji. Pa mislim za mene je to poražavajuće pa to je poražavajuće ali to ne znači da ne možemo ja mislim da je spirala prema dnu beskrajna da može niže to je ono što ljudi ne kuže kažu ne može niže može niže ako bude niže dogodit će nam se ponovno revolucija a znamo... <laughs> to ne želimo a to jel ne želimo jer znamo što revolucije donose na koji način bismo mi mogli u hrvatskoj olakšati poslovanje Znači, to je jedno pitanje koje ja pitam praktički svakoga u ovim podcastima. E, što bi trebalo učiniti da ljudi koji završe neku školu, imaju 20-25 godina, imaju neko znanje, možda malo iskustva, da otvore svoj biznis i da prosperiraju? I zbog čega je to nije nešto što se uči u školi? Zašto se poduzetništvo ne uči u školi? Znači, nego ti završiš školu, te praktički istiraju na ulicu i sve kao radi što hoćeš, idi tamo i ovaj, čekaj u redu. Ovaj, od prilike nekako. Zbog čega mi nemamo tu, ne forsiramo mentalitet stvaranja? Pa ne forsiramo ga zbog tog našeg mentaliteta koji je zaostao, o kojem smo već pričali, ali upravo kad si počeo postavljati pitanje pa mi je palo na pamet e, za, za, zašto ne potičemo već djecu da počnu kreativno razmišljati. Ja se sjećam, bio je jedan post, mislim da je Thomas Bauer stavio post o tome kako je njegov sin sa, ne znam, 12 godina prodavao sladoled ili nebitno nešto. On mu je rekao neka ide i neka se zaradi džeparac. I taj status je prenio indeks i oni su se, ono, doslovno... To, to je bio skandal da, ne znam, se djecu tjera da idu raditi i tako dalje. K'o da ide u rudnik. Ono K'o je, da je... ide, da, ono, u rudnik i, i tako dalje. I to je ta zapravo, ovaj, i onda je Tomas kasnije odgovorio, ono, mislim, pa dijete mora znat da ne dolazi sve ovo e, s neba. Ne bere, ne bere se novac na grani. Dakle, i dijete na neki način treba pomalo uvoditi da, da, da ono što, što želi eventualno da vidi kolika je muka doći do toga i zaraditi za to. E, za, zašto toga nema u školi? Pa super pitanje. E, evo možda bi recimo, prva stvar koju bi e, koja bi trebala biti na, e, učinjena za poboljšanje poduzetništva u Hrvatskoj trebala biti upravo to. Da se poduzetništvo uvede u škole. Ne mora čak to se ni zvati poduzetništvo. Neka se zove, ne znam, ekonomska pismenost. B kreativa neka. Da se djecu od malih nogu uči, uči da nešto stvaraju. I da vide da od onoga što su stvorili, imaju koristi da li je to korist u ne znam svakodnevnom životu ili je to korist da ne znam danas sutra može to unovčiti i tako dalje sve se to da i kroz, i kroz igru kroz neke radionice i tako dalje što se tiče poduzetništva u hrvatskoj mislim da je ja nisam ekonomist pa mi je teško govoriti na, na to na toj nekoj detaljnoj razini ali ono što već i ptice na grani pjevaju, to je preskupa država. Ali, ne, ne samo preskupa u, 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 u samom plaćanju te države, nego u onome što dobiješ za to što si platio. Primjerice zdravstveno osiguranje koje svako od nas plaća u određenom postatku. Mislim da je sad ne znam, 16% zadizali nešto ovaj ti to platiš, ti uopće ne znaš gdje je taj novac otišao, a onda čuješ na, na vijestima da vele drogerije obustavljaju isporuku ljekova bolnicama. Pa vidiš da je ova bolnica u 10 miliona kuna u dugu, ova je u ovaj 20 i tako dalje. Pa se to nešto sanira. Izviš, ne pa su te pare čovječe? Pa opet iz početka, a onda ti se dogodi da moraš kod liječnika i ok, ićeš kod liječnika, ali ćeš čekati jedno, ne znam, tri mjeseca za neku pretragu, najobičniju, zato jer su liste čekanja. Onda ćeš razmisliti i reći, pa nemam ja ni toliko vremena, ni živaca toliko sad čekat, a i na kraju krajeva netko je možda i ozbiljnije bolestan i mora e, se pobrinuti za e, pregled, pa ćeš otići u privatnu polikliniku, tamo ćeš platiti neki iznos, dobit ćeš sve odmah, ja ćeš se zapitati da si zapravo dvostruko oporezovan. Zato što si za uslugu koju nisi dobio platio i još si iz toga što ti je ostalo nakon e, e, davanja državi, još si od toga platio i naravno da si i na to platio još PDV državi. Dakle... E, poduzetništvo samo po sebi je čini mi se rak rana a to su ljudi koji najviše vuku e, ovo društvo naprijed sa, i sa zapošljavanjem ali i sa investicijama idejama e, kreativom e, i ukoliko država kao mastodont ne shvati da e, što je manji porez da će veća biti gospodarska aktivnost, a za to ne trebaš biti posebni ekonomist ili imati znanja o ekonomiji. Dok država to ne shvati i dok mislim, shvaćaju oni to. Ali opet dolazi u pitanje ako oni oslobode poduzetništvo, znači ako poduzetništvo oslobode određeni iznos novca, automatski ostaje manji. Tako je. Čim će, čim Mislim, će to je vrlo tu jednostavno, punkt, ono ako nema ti tu, državni proračun, pa, ne možeš ti i osloboditi ove ovaj. Pa nema, tu puno, ne, nema tu puno filozofije i nije to na, ova nuklearna fizika. Dakle moramo smanjiti državu. Gdje ju smanjuješ? Smanjuješ je kad napraviš reformu lokalne uprave i samouprave, kad E, napraviš rezove u ministarstvima agencijama pa ja sam neki dan čuo ja nisam mogao vjerovati dakle revizija je dala hrvatskim vodama e, negativno mišljenje jer su imali e, neku tvrtku kćer koju je trebalo davno zatvoriti jer nije usklađeno sa poslovanjem sa e, državnom, državnom tvrtkom oni su godinu i nešto najprije ispitivali kako da ukinu tu firmu, onda su je ukinuli. A zna što su napravili? Osnovali dvije nove. I to je. Pa, mislim I to na, taj je, način, na taj način funkcionira uh, državna vlast. I onda kad poduzetnici zatraže, pa dajte nama to smanjite, a kako će smanjiti Ko će onda tu platiti dva direktora. Do sad su imali jednoga, a sad moraju plaćati dva. Tu I nas tako dovodi, to ide u nedogled. Tu nas dovodi do ključnog pitanja. Ovo je sad zadnje pitanje. Milan Bandić, čovjek koji je usavršio sve ovo o čemu mi pričamo. Šta ćemo mi s tim čovjekom i dokle ovako? Ja srećam... Je, je li on metaforički ključno pitanje? Pa postao je, da. On je postao metaforički ključno pitanje zato što ljudi vide razmjere svega što se događalo u Zagrebu u za 20 godina, međutim još uvijek dio tih ljudi ide onom poznatom, kao prije što su govorili, drug Tito je krao, ali je i narodu dal. To se danas isto može na neki način, ovaj, zapravo to ljudi govore za, za Bandića i to je zapravo geneza naše propasti takvo razmišljanje, gene za naše propasti, e, Bandić nije bilo tko. Mislim, gradonačelnik Zagreba nije bilo tko. Dakle, gradonačelnik Zagreba upravlja e, maltene četvrtinom Hrvatske e, i ako da, četvrtinom e, i ima veliku političku moć. Što se vidjelo pogotovo u zadnjem mandatu e, u prethodne vlade kada je on od jednog zastupnika nabrao njih 13, ja mislim. Tako 12 ne, da. ili 13. Ja. I bio je vrlo važna karika u održavanju Plenkovića na vlasti. Znaš pa, ti, čovječe, ti kupiš 13 zastupnika u saboru. Da, mislim, ne možeš... To je skoro 10%, po... nije 10%, ali 8% sabora je 8 on kupio. Tako je. Na, ne, ne možemo govoriti o kupovini, jer ne znamo na koji način je, su ti zastupnici došli. Stavit ćemo ali... navodnike da se ogradimo. Ali, ali da su došli... Došli su, a nisu bili prethodno izabrani. su iz ovaj došli. Ok. Nije. Dakle, bio je vrlo važna karika. u. u I sada vidimo trzavice. E, e, Zagrebački HDZ bi možda još nešto i napravio, po onome što, što ja vidim i kako to gledam. Međutim, ne smije, jer dolaze stalno naredbe, se izmjenjuju od ozgo. E, ovaj, kako treba... E, kako treba reagirati na, na ukupnu zagrebačku politiku pod Milanom Bandićem. E, mislim da je, imam osjećaj da je Milan Bandić pri kraju. E, mislim da on više ni fizički ne može e, to pratiti, jer e, biti 20 godina na čelu metropole, da si najbolji i najpošteniji čovjek na svijetu i da nemaš nikakve obaveze i dugove prema bilo kome e, sigurno da bi na e, fizički ostavilo posljedice a kamoli u ovim okolnostima kamo li je silne spletke kojima se mora baviti na dnevnoj bazi ono. i ne znam koliko kaznenih e, prijava na leđima i čak je i bio i u zatvoru i tako dalje, mislim da je on sada pri kraju, međutim ono najveći saveznici bi mu zapravo mogli biti ovi iz oporbe. Ja sam stvarno očekivao da će možemo i SDP napraviti čvrst savez protiv protiv Bandića bez obzira na njihove razlike, razmimo ilaženja i mislim u politici je ego prisutan svugdje, naravno tako i tu. Međutim mislim da su ga a pogotovo možemo da su bandića vratili u igru i da su sad počeli pomalo ljudi razmišljati u, ovi se, ovi se svađaju, pa bandić je ipak već dugo, pa nek' bude. Ja se nadam da ljudi tako ne razmišljaju. Znaš kako još razmišljaju? ali Ljudi još razmišljaju, ovi izmožemo su teški komunjere. Šta će nam to? Da. Iako nisu. Iako nisu. Nisu, naravno da nisu, dakle, ali nisu se oni baš jasno... Ovaj ogradili od svega toga, znaš. Mislim da se, ako pričamo sad i o, recimo, i o ljevici i o desnici, ovaj, mislim da se tek sada vide razmjeri nerada unutar SDP-a. Pogotovo Zagrebačka organizacija koja je nekada bila najjača, a koju je vodio, vodio je Milan Bandić, 365, mislim da se sada vide svi razmjeri neulaganja u tu zagrebačku organizaciju SDP-u, SDP, sdp koja bi prirodno zapravo trebala biti prva oštrica koja će napadat partnerski odnos HDZ-a i bandića. E, e, I tu će SDP puno izgubit, e, ali mi nije jasno zbog čega e, Tomašević jednostavno odbija na taj način e, ići na izbore sa SDP-om. Možda se on boji e, neuspjeha, pa da bi ga E, njegovi onda e, prozvali da je zapravo e, izgubio izbore zbog saveza sa SDP-om, možda želi, i to je jedna od mogućnosti, možda želi one ljude koji ne bi nikad za SDP glasovali ili koji su se razočarali, možda ih ne želi demotivirati pa da ostanu doma, moguće je i to, ali e, ja nekako mislim da je to loša strateška, loša strateška odluka, jer bandić je ipak krupna zvjerka krupan igrač i njega se može srušiti samo pametnom ciljanom strategijom koja, koja se neće razvodnjavati mislim da se sad priča razvodnila pogotovo ako imamo u najavi i mostovog kandidata i kandidata domovinskog pokreta mislim da će tu biti previše nekih m, jakih imena i jakih lica i da će, da će Bandić, da već sad zapravo neumoran, neumoran trlja ruke. Ali ja, vidjet ćemo što će biti. Te, te, teško je. Bandiću su već barem tri puta predviđali njegov politički kraj. Ja mislim, Bandić se tri puta dizao i dolazio do... Ja pokra. mislim da će Bandić njih pomesti. Ovaj, ja to ne želim. Ovaj, meni ga je dosta. Ja to otvoreno kažem da ga je meni dosta i da je to što on radi mislim da je to stvarno usavršeno ono sve najgore što postoji u hrvatskoj politici ali mislim da mu ne mogu ništa sa ovakvim glupostima mislim čovječ. to. pa ja se bojim iskreno da su mu oni zapravo dali sada po, po god... mislim tomašević je, tomašević je sad na sebe preuzeo veliku odgovornost jer u slučaju da on ne bude izabran a ima najviše šanse jel, po anketama upravo on, kontrabandića, ako on ne bude izabran i ako iz nekog razloga izgubi izbore, mislim da je to kraj platforme, možemo kao takve, jer sigurno će nakon toga počet njihovi, njihovi ratovi i mislim da je to kraj njihove platforme općenito u smislu nekog sutrašnjeg izbornog rezultata, jer oni su i sada omeđeni isključivo na na grad Zagreb. Eventualno nešto rijeku, iako rijeka im je sad skliznula zbog Katarine... Katarina Pevaniča. će i tamo satrat ono, e, To bi mogla biti možda dobitna kombinacija, mislim, ironično, ironično ali dobitna kombinacija za SDP bi moglo biti to da Bandić dobije izbore, jer će se možemo sigurno nakon toga raspast, a glavnina tih birača će se opet vratiti pod skute SDP-a. Ako budu, ako budu radili pametno i ako budu se ekipirali sa ljudima, vidim recimo Grbin je sada povukao neke dosta dobre poteze koje ja nisam očekivao od njega, a to je da je on ljude koji nisu bili u njegovom e, unutarnjem klanu, ajmo tako reći, postavio na neke pozicije u stranci. Znači i on je svjestan da mora doslovno pobrati sve najbolje ako želi e, raditi neki pobjednički SDP u nekom sljedećem vremenu. I tu bi mu ova situacija mislim dobro došla jer bi on bez obzira što će on izgubiti izbore u Zagrebu, opet bi SDP nakon raspada možemo opet bi SDP postao glavna oporbena stranka i ono što je vrlo bitno je da je i sam e, Peđa Grbin rekao da ne želi ljude koji su interesno vezani sa, sa Bandićem. Dakle, ni na listu, ni, ni, uopće blizu te, ajmo reći, tog novog SDP-a. Živi bili pa vidjeli. Dobro, evo, hvala ti onda što si gostovao u našem jubilarnom devetom podcastu Sextant. Hvala vama, dragi gledatelji koji ste gledali. Bolimo vas da stisnete like i subscribe ako vam se svidi ovaj sadržaj. I vidimo se u sljedećoj epizodi.